puno, a sve nas je više. Godina priča ima nas malo, a sve nas je više. Svi mi imamo unaprijed određena mjesta, sredina naprijed, zbunanja moja. Svi mi imamo slike u kartoteci, karakteristike i pedigre, kao psi izgubljeni. Čisto sam U gomilji ljudi mi ostajemo sami. Za vječni put u raj, paket aranžmanje, s trostrukom moralu, prodali smo duše. Došlo je vrijeme norme da se ruše. Misli su nam troje, pravila nam gnjila, savršeni motor, sve rušenje je bilo. Naivno misli, nećemo svijet, bolje od nas vidi one koje svijet. Pomaci su sitni, promjene su male, od društvenih problema mi tek zbijamo šale. Svi mi imamo dijagnozu, 1, 2, 3, 4, izgubljeni, ima nas još. samo Smiješna djeca, zaustavite zemlju.